Gošća Al Jazeera u Zagrebu je Mirela Holly, saborska zastupnica SDP-a, također bivša ministrica zaštite okoliša. Hvala što ste s nama. Gospođo Holly, šta je rješenje problema odlagališta Jakuševac? Pa naravno da se ne može problem pronaći preko noći. To je jedan problem koji se ne rješava već godinama i ono što bi grad Zagreb u svakom slučaju trebao napraviti u ovom trenutku je da ozbiljno krene u sustav gospodarenja otpadom kroz primarnu selekciju. A prvo i osnovno pitanje koje bi se trebalo u ovom trenutku riješiti jest primarna selekcija bio otpada, s obzirom na to da je bio otpad i otpad kojeg prvog moramo riješiti prema stvarima koje smo potpisali sa Europskom unijom. Naime, 2013. godine, krajem 2013. godine, Hrvatska mora smanjiti količine bio otpada kojeg odlaže na deponije za 25% u odnosu na referentnu 1997. godinu. Ukoliko to Hrvatska ne napravi, plaćat ćemo penale, a ti penali nisu zanemarivi i ovako vrlo tešku gospodarsku situaciju u Hrvatskoj bi mogli dodatno usložiti. Zašto sve ovo do sada nije urađeno? Rekli ste da je to problem koji je već duže vremena nije riješen. Ko je krivac za ovakvo stanje? Pa ja bih rekla da je krivac cijelo društvo, da su svi krivi. Naime, država koja je već davno trebala ići u sustav gospodarenja otpadom, to nije napravila, tako da mi danas 2012. godine još uvijek nemamo niti jedan centar za gospodarenje otpadom, nemamo ni jednu spalionicu komunalnog otpada u Hrvatskoj. Masa deponija otpada je u postupku sanacije ili je već sanirano, ali s obzirom da nemamo alternativnog rješenja, na njih se i dalje odvozi otpad, iako su oni ti deponiji trebali službeno biti već zatvoreni, baš poput i Jakuševca. S obzirom da nema alternative, njihov vijek trajanja se produljuje ili se na njih bez dozvola i dalje odvozi otpad, kao što je to slučaj Jakuševca. Ja se nadam da će se ta situacija promijeniti i da ćemo uskoro imati centre za gospodarenje otpadom, a u gradu Zagrebu možda kroz godinu, dvije ili tri spalionicu otpada. Koliko se u ovaj problem, evo, konkretno Jakuševac, upetljala politika? Za gledaoce koji nisu upućeni u situaciju, gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, bivši član SDP-a, gradsko vijeće Zagreba, većinu sada čine SDP, ali Bandić i SDP sada nisu u dobrim odnosima. Je li to sve usporilo ili odgodilo rješenje problema? Pa gledajte, malo je nezahvalno da ja govorim o tome s obzirom da sam ja članica SDP-a i da je Milan Bandić moj bivši stranački kolega, a da moji kolege upravljaju skupštinom grada. Ali da, može se reći da je prijepor koji postoji između izvršne vlasti u gradu Zagrebu i uvjetno rečeno zakonodavne vlasti, odnosno zastupničke vlasti u gradu Zagrebu, jedan od razloga malo usporenijeg rješavanja ovog problema. Koliko se ova situacija može porediti sa situacijom kakvu imao Napulj u Italiji prije nekoliko godina? Bio je grad zatrpan smećem, nastao je problem, mafija je bila uključena u posao odvoženja smeća. Da li Hrvatskoj prijeti nešto slično? Pa gledajte, ja mislim da u svim državama na svijetu u otpadu postoje određeni kriminalni, tako da kažem, krugovi koji imaju svoj interes. Da li je to baš slučaj sa komunalnim otpadom ili se više to odnosi na posebne kategorije otpada? Teško je reći. Ima li toga u Hrvatskoj u ovom trenu? Pa gledajte, postoje određene indicije da ima i toga u Hrvatskoj. Ja mislim da i druge države u regiji nisu iznimka u odnosu na to, ali kažem, situacija je tako i u razvijenom svijetu, pa onda imate i Sjedinjene Američke Države i cijeli niz europskih država u kojima postoje određene kriminalne strukture vezane uz otpad. Kažem, ja mislim da je na našim područjima to više vezano uz neke posebne kategorije otpada. Hvala vam lijepo. U Zagrebu je Mirela Holly, saborska zastupnica SDP-a, također bivša ministrica zaštite okoliša.